Dobar dan, studija portala Volim Ivanić. Počinje emisija Gradska skica. Živimo u turbulentnim, izazovnim vremenima. Još uvijek je ožujak 2020. godine. Naravno da ćemo danas razgovarati s našim gostom o koronavirusu, o potresu u Ivanićgradu, o posljedicama, o propusnicama, o poduzetnicima, pomoći poduzetnicima u Ivaniću, kao i volonterima i njihovoj ulozi u ovakvoj situaciji. S nama je gradonačelnik Ivanićgrada, Javor Bojan Leš. Gradonačelniče, dobrodošli, makar možemo i tako reći. Kako funkcionira, ljude obično zanima, kakva je situacija s koronavirusom u Ivanićgradu? Pa evo ga, ja mogu reći da naš stožer, znači civilne zaštite, sad već funkcionira dosta dugo i mislim da smo se dobro organizirali i da dobro radimo, da smo, evo, uspijemo pratiti sve mjere koje se donose i na nacionalnoj razini. Što se tiče, znači, same zaraze u našem gradu, znači to su podaci s kojima se ne može ići prema van, ali mogu reći da je stanje dobro i odlično, da smo po tom pitanju među najboljim gradovima u Zagrebačkoj županiji i da je situacija dobra. Prvenstveno se tu zahvaljujem i našim građanima koji poštuju te mjere, koji se, evo, u zadnje vrijeme sad stvarno dosta disciplinirano se ponašamo i mislim da je to jedini put da tako i ostane. Ono što su možda teme, evo, nekakve mjere koje su se donosile, koje su sad ispred nas, to su te propusnice, znači u kojima smo, evo, i u našoj nekakvoj sredini imali različita tumačenja i mišljenja. Ja sam već, evo, i na radiju Ivaniću bio i na gradskim stranicama grada je dato objašnjenje, znači od svih tih 7 točaka u kojima su ovlasti za izdavanje propusnica, zapravo gradski stožer, odnosno stožer civilne zaštite, je odgovoran samo za jednu. I u tom kontekstu zapravo i izdajemo propusnice. Evo, vidim i sada da ljudi čekaju pred zgradom grada i podižu propusnice. Jasno da to inkomodira naše ljude, odnosno sprječava ih u nekakvom zamišljenom normalnom kretanju, ali cilj zapravo tih propusnica je u tome da vas inkomodira i da vas na neki način spriječi da idete tamo gdje možda i nužno... A možda znate zbog koji su osnovni razlozi koji pa sa ljudima straže? Ljudi imaju svakakve razloze, od toga da treba ići iz Ivanića u Kloštar obrezivati vinograd ili kopati, do toga da treba ići, ne znam, u Bešlinec po drva. Znači, razlozi su svakakvi, praktične naravi, ima stvarno svega. Mi se nastavimo, znači, pridržavati onih odluka i izdavati stvarno te, znači, propusnice u nužnoj mjeri. Ono što je možda, evo, vidim kod nas dosta bila nekakva i prepiska da li iz Kloštra u Ivanić treba, iz Ivanića u Križ, iz Križa u Ivanić. Znači, ja mogu reći da je propusnica treba prema nalogu, znači, nacionalnog stožera, a za kontrolu propusnica je odgovorna isključivo policija. Mi smo u prvom danu čak bili organizirali i na razini civilnog stožera naše snage vatrogasne u tu svrhu i bili smo, znači, spremni pokriti taj naš bazen, cijeli grad. Za sada smo, međutim, dobili naputak da taj dio posla smije obavljati i obavlja isključivo policija i za to je odgovorna policijska postava. Tako da, evo, kontrola propusnica i kontrolni punktovi, gdje, kada i u kojoj mjeri je nešto što je u nadležnosti policijske postaje i ona vrši tu kontrolu najbolje što može. A jeste, kad odbijate ljude, mislim, kako oni reagiraju? Jel prihvaćaju to da ipak nije baš neophodno potrebno? Moraju, znači, prihvatiti, jer zapravo nema tu druge mogućnosti. Znači, osobno, evo, ima služba koja o tome procjenjuje. Znači, ja nisam osobno u to uključen i ne mogu se baviti sa time. Oni stvarno procjenjuju svaku osobu i ono što procjene da je potrebno, izdaju, znači, propusnice. Ono što im je teže procijeniti, kontaktiraju županijski nacionalni stožer i prema naputku zapravo nacionalnog stožera se onda i postavljaju ukoliko imaju nekakve nedoumice
na koji način treba postupiti. Mjera je izdana upravo zato da se ograniči zapravo kretanje ljudi iz jednog područja u drugo kako se ne bi zaraza širila i moramo shvatiti da ona definitivno ograničava nekakav normalni život kakav smo imali do sada. Moram priznati, evo pogledam kroz prozor prema zelenjaku, isključivo samo ljudi koji imaju pse izlaze van. Nikoga nisam vidio da se ono što šeće. Ja vidim, ja isto mi se čini da se građani toga pridržavaju. U dućan stvarno ide po jedna osoba, ono svaki dan se kupi ono što treba za taj dan. I velim, možda nekakva šetnja sa psom ili eventualno neko na kratko, koliko vidim, ali grad je pust. Da, treba, da, iznajmljivanje kućnih ljubimaca. Sad bi zapravo čovjek i badao možda to radio. Da, pa dobro, evo, naši su, mi smo narod pun humora i stvarno evo na ovoga svakojake poruke i filmići kruže i stvarno se čovjek može zabaviti i dobro je da je tako i da se ipak tome na kraju pristupa sa jednom dozom humora i naprosto moramo se naviknuti na novo nastalu situaciju i to je to. Možda sada pomoći građanima i poduzetnicima, evo 31. će biti 27. sjednica gradskog vijeća i to elektronskim putem. Pa je, evo ga, pratimo isto malo, pa vidim da razno razne gradonačelnice išto, znači, izleću sa tim nekakvim mjerama. Ono što je nama definitivno u interesu, to je moramo se držati zakonskih procedura i u konačnici sve takve mjere i odluke moraju proći kroz gradsko vijeće i donosi ih gradsko vijeće. Mi smo jedan paket mjera pripremili koji će ići na elektroničku sjednicu gradskog vijeća sada u raspravu, znači gdje ćemo po predloženim znači mjerama zamoliti sve gradske vijećnike da se još očituju o tim mjerama, a nakon toga ćemo još kad prikupimo sve prijedloge organizirati i sastanak odbora za gospodarstvo, uključit ćemo znači našu udrugu obrtnika grada Ivanić-Grada još nadopuniti i za nekakvih 15 dana nakon toga na sljedećoj sjednici gradskog vijeća dati taj gotov dokument na osvajanje koji će nakon toga i postati obvezujući. Ono što mogu reći, znači evo tu je jedan od dio tih mjera koje je sad predložen. To bi rekao sam, nije konačni prijedlog, on će se još nadopunjavati kroz prijedloge koji će dati sami gradski vijećnici i eventualno bit će na raspravi znači, za naš odbor za poduzetnike i udruga znači, naših obrtnika također će se uključiti u to. Znači, mogu pročitati par stvari koje su važne. Prvo što se tiče samog građana, znači obustavlja se naplata dječjeg vrtića u periodu u kojem on ne radi, znači od 16. ožujka. Roditelji za treći mjesec znači, će platiti do 16. ožujka dok kad je vrtić radio, to je pola mjeseca. Nakon toga više, naravno, neće biti nikakve naplate dječjeg vrtića. Također će i glad privatnom vrtiću roda isplatiti puni iznos po djetetu od 1370 kuna koje inače mjesečno dajemo pod uvjetom da vrtić ne otpusti svoje djelatnike, čime bi im trebali osigurati da opstanu na neki način također na tržištu. Obustavljaju se također postupci prisilne naplate potraživanja svih proračunskih prihoda grada Ivanić-Grada za sve pravne i fizičke znači, osobe u sljedećem periodu od 3 mjeseca. Također, znači, osim onim slučajevima kada je naplata pred zastarom ili iz nekih drugih razloga se mora izvršiti da ne bi ušlo u zakonski zastaru. Zatim se odobrava odgoda plaćanja svih komunalnih naknada, komunalnog doprinosa za također 3 mjeseca, ožujak, travanj, svibanj, svim fizičkim osobama, također i svim pravnim osobama. Odluke znači o ograničenja, znači također društvenih okupljanja, rada trgovina i svega ostalo što je vlada zapravo obuhvatila, znači tim se to svim subjektima omogućava. Također se oslobađaju zakupnine svi oni koji su na bilo koji način u zakupu poslovnih prostora na području grada Ivanić-Grada. Oslobađamo se znači i terase, odnosno znači ugostiteljski objekti koji imaju svoje terase također se neće.
znači to naplaćivati. Predlaže se također i da se oslobodi znači plaćanja komunalne naknade sve one koje su izravno pod, znači pod mjerama vlade o zabrani rada. Također u tom periodu u kojem će te mjere biti na snazi. I predviđa se da će se znači svim da ćemo u okviru rebalansa proračuna koji će biti vrlo brzo s obzirom da ova situacija je mislim dovela do totalnog kaosa u proračunu i sve ono što je bilo planirano tako dobro zamišljeno, više da. Nije znači praktički idemo na rebalans proračuna koji će biti potpuno novi proračun. Znači predviđeno je da se u tom rebalansu, znači proračuna, osnuje fond za pomoć građanima i poduzetnicima koji su pogođeni odlukama o mjerama ograničavanja, znači društvenih okupljanja, rada, trgovina, uslužnih djelatnosti, održavanjem sportskih kulturnih događanja itd. Te da se znači u okviru mogućnosti proračuna grada osigura jedan novčani iznos koji će se nakon toga po posebnim kriterijima, znači će se podijeliti pomoć svim skupinama koje će biti njima obuhvaćeni. Odluka o kriterijima i o visini, znači ne može se sad donijeti u ovome momentu, potrebno je sagledati kroz ovih sljedećih još 30-ak dana, znači do rebalansa proračuna, situaciju u proračunu, ali definitivno ćemo znači jedan dio maksimalni koliko možemo sredstava staviti u posebnu stavku i iz nje zapravo pomoći i našim građanima i poduzetnicima koji će biti najviše oštećeni u okviru onoga što će tada biti u mogućnosti. Evo, to je nekakav radni materijal koji je otišao na raspravu, koji će dobiti također i, znači, rekao sam već i vijećnici i odbor za gospodarstvo i naši obrtnici, pa ćemo o tome još raspraviti. Možda će biti i nekih novih prijedloga, još i nekih novih uvrštenih prijedloga unutra, ali imat ćemo, ja bih rekao, jedan dobro razrađeni dokument po kojem ćemo moći postupiti. Na sve to, evo, treba još i reći da je i izdan u razgovoru znači sa direktoricom tvrtke Ivakop i grad Ivanić, grad i oba dvije općine su se složili da se ne vrši naplata odvoza znači otpada svim gospodarstvenicima koji su pogođeni ovom mjerom, znači koji su zatvoreni, računi znači neće biti ispostavljani, odnosno bit će umanjeni za, ako se ispostavljeni, bit će umanjeni za ovaj period od kad je od 16. ožujka mjera na snazi. Na stranicama tvrtke će biti ta odluka objavljena, bit će i na stranicama grada, međutim biti će nužno da ipak poduzetnici podnesu jedan formalni zahtjev, s obzirom da je na taj način puno lakše pratiti tvrtki situaciju na terenu. Pa evo, pozivam i sve one koji ne rade, koji moraju biti zatvoreni, da kroz svoj formalni zahtjev prema tvrtki Ivakop ga podnesu i bit će oslobođeni od plaćanja davanja odvoza za odvoz znači komunalnog otpada u periodu u kojem traje ova zabrana. Evo, to su nekakve mjere koje su pred nama, koje će velim, biti još na raspravi. Za očekivati je znači, nekakvih 15-ak dana još razrade i tih mjera i nakon toga jedne, rekao bih, nadam se konsenzusom donesene nakon toga mjere na gradskom vijeću koja će onda biti i službeno potvrđena, objavljena i stavljena u funkciju. I možda evo pri kraju razgovora o volonterima, naime tržnice su zatvorene, mali OPG-ovi ne mogu dospjeti do konzumenata. Pa, hoće li, kakva je njihova uloga u ovome svemu? Znači, mi momentalno, moram reći evo, da smo jutros dobili jedan mail znači, od predsjednika Udruge gradova. Jučer na večer je već ministar Božinović najavio da će doći do nekih promjena u mjeri zatvaranja tržnica. Mi smo već jutros održali uži sastanak stožera i pripremili se za mogućnost otvaranja dijela tržnice. Znači, očekujemo da će se u toku današnjeg dana donesti ta odluka i da ćemo mi za upravo OPG, domaće proizvođače, proizvođače znači domaćih proizvoda i trgovine mješovitom robom u okviru tržnice otvoriti znači tržnicu pod posebnim režimom rada.
naša tržnica ima mogućnost da možemo na jednoj strani napraviti ulaz, na drugoj strani napraviti izlaz, da možemo, znači, na ulazu izvršiti dezinfekcijske punktove gdje će se ljudi dezinficirati prije nego što ulaze u tržnicu, znači dezinficirati ruke i sve ostalo što je potrebno. Moći će se određeno vrijeme, određeni broj ljudi koji se mogu nalaziti, a da međusobno jedni druge ne ugrošavaju na tržnici, obaviti kupovinu i na drugi izlaz izaći van. Znači, to je ono ukratko, pa ću reći da smo mi spremni. Očekujemo da se donese mjera malo olabavljenoga, to je ta mjera da se olabavi mogućnost rada tržnica, a mi smo spremni osigurati da na tržnicama nema okupljanja ljudi, da se poštiva mjera, znači, udaljenosti od 3 metra, da se ulazi uz dezinfekciju i izlazi na drugo mjesto van. Imamo jedan, znači, čisti protok kroz tržnicu. Komunalni centar već je sada u fazi organiziranja takovoga rada i ako se to donese, pričekat ćemo današnji dan, tada smo mi spremni da tržnica, da se omogući, znači, da domaći proizvođači, OPG-ovci na našoj tržnici prodaju robu. Naravno da će komunalni centar ih u okviru, znači, svojih mogućnosti tada i vidjeti na koji način da se to olakša financijski, ako je moguće, i da imamo tu mogućnost da ljudi kupuju proizvode ipak na tržnici pod ograničenim uvjetima, znači, da, ulaska i izlaska, ali omogućit ćemo rad tržnice. Za sada to nije bilo moguće jer je odluka stožera nacionalnog bila striktna da se tržnice potpunosti zatvaraju. A kažem, evo, najava od Udruge gradova jutros, a i jučer sam slušao ministra Božinovića koji je najavio da će se olabaviti te mjere za tržnice. Vjerujem da će se danas tokom dana tako nešto i desiti i tada ćemo na taj način organizirati mogućnost rada gradske tržnice. Evo, hvala na razgovoru. Evo, mogli hvala bi se obratiti još građanima. Pa evo, ja samo molim sve građane Ivanić grada da i dalje na ovaj način ozbiljno shvate situaciju, da se pridržavaju svih mjera. Izdržali smo i gore stvari, izdržat ćemo i ovo i svi zajedno. Mogu reći da je situacija u Ivanić gradu dobra, da upravo radi discipline vas, naših građana, je i nama lakše organizirati rad u ovim kriznim vremenima. Pozivam vas da se svi skupa pridržavamo mjera, ipak je to prvenstveno za dobrobit nas, naših najbližih i naše djece. Hvala. Ostajte doma, ovo je bila poruka gradonačelnika. Uživajte u druženju između sebe, tako ćete sačuvati i one druge. Malo vježbajte, volite se i evo, nadam se, uz dosta optimizma, kao što je to našem narodu svojstveno, dočekat ćemo i mi te dane opet kada ćemo moći živjeti najnormalnije. Hvala lijepo. Pratite nas na društvenim mrežama, na portalu Volim Ivanić, na 01 portalu.